Dobar vam dan, poštovani gledatelji, drage gledateljice. Dobrodošli u današnju našu emisiju Velike tajne malog vrta. U ime programske ekipe VTV televizije i moja malenkost Ludo Gregu srdačno vas pozdravljamo i ovog prekrasnog, možda pretoplog utorka, ali zapravo evo proljeće je i naravno radujemo se svakome danu, svakome evo naravno lijepom danu, ali malo bi bilo i poželjno da bi imali osvježenje. Pa naravno, što će nam donijeti kozmičke energije, uvijek se i tome radujemo. Znamo da evo sve što je u kozmosu odraz je i na našoj planetici Zemlji. Pa tako evo i ovog utorka sa velikom ljubavlju, tradicijskom evo, pristupom i kulturom koju želimo očuvati za buduće generacije, pristupit ćemo ovo i danas malo se podružiti sa vama, vidjeti što, kako i zašto evo je kroz povijest, evo ti putevi naših uzora, pogotovo evo danas ćemo posvetiti našu emisiju posebno našem uzoru doktoru Rudolfu Steineru, koji je evo u duhovni svijet otišao 33.1925. godine. Evo puno godina je prošlo od njegovog odlaska, ali zapravo evo Valdorfska škola i pedagogija uvijek živi i naravno daje nove spoznaje i čovjeku smjernice kako što bolje taj suživot sa prirodom posložiti. Pa evo malo ćemo se poslužiti zapravo u našem prvom dijelu emisije njegovim riječima, biodinamikom koji je isto tako začetnik, isto tako ćemo vidjeti što zapravo znači i mjesečev kalendar, što nam on donosi, pa ćemo evo sve to lijepo posložiti u našem prvom dijelu, a i sa ljekovitim biljkama koje zapravo koristimo u biodinamici za evo njegu, zaštitu biljaka i tako dalje, zapravo ne toliko zaštitu, nego jednostavno da im očuvamo dobru evo tu biodinamiku kao što i mi želimo biti, znači živi i dinamični. Pa evo, drage moje gledateljice i gledatelji, budite nam zaista evo uz našu malu pomoć, sugestiju i veseli i zdravi i naravno trudite se što više uvrstiti u svoj svakodnevni život te biološko-dinamičke mogućnosti kako bismo evo pobijedili zapravo tu negativnu energiju koja evo zapravo uvijek dolazi iz onih strana gdje nema evo ljubavi, ljudskosti i ljubaznosti. Evo naša udruga Zraka Sunca zapravo je tako koncipirana i evo svoj dugi niz godina zapravo poslaže evo sve segmente našeg evo ljudskog faktora koji bi morao biti malo, rekli bismo, solidarniji, pristupačniji, a naravno najviše ljudskosti tu fali. Evo svi tome težimo, pogotovo u ovo vrijeme, rekli bismo, Uskrsa. I naravno, iduća nedjelja nam je cvjetna nedjelja, pa evo, radujemo se evo zapravo tom cvijeću koje nam je evo Božeg darovao i zapravo evo sve to neka nam bude na korist svakodnevno, da uživamo u tim paletama boja. Evo, postoje različite grane uz naravno energije boja koje su već evo prepoznate, pa evo postoje i literatura ako si potražite liječenje bojama. Evo vizualno kad krenete u prirodu uživajte zaista u svakoj toj nijansi i vidjet ćete da se te biljke zapravo bore cijeli život, imaju svoj proces, znači rađanja, naravno novog opstanka i naravno proljeće kao novi život. Tako ćemo mi danas evo prvi dio naše emisije posvetiti tom obliku, a u drugom dijelu ćemo se družiti sa vama, vidjeti što možemo mi od naših biljnih pripravaka za koje smo dobili nagradu inovatora 2009. prije nego smo ušli u bilo kakve konotacije europske i tako dalje, zapravo gdje se gleda samo materijalni svijet, samo se gleda ono što je zapravo financijski isplativo, a niko ne gleda zapravo da puno truda i rada i ljubavi treba ugraditi u onu malu biljčicu i njegovati evo više, evo rekli bismo ne monokulture, nego raznolikost te prirode, jer danas sutra naša djeca će nam to jako evo zamjeriti, što smo zapravo dozvolili da puno evo i biljnih i životinskih vrsta nestane na planeti Zemlji. Eto, svi ćemo raditi i dalje za budućnost, krenut ćemo stazama, poučnim stazama koje evo gradimo i koje sa vama, dragi gledatelji, i gledatelji, želimo evo uživati u toj radosti evo svakog novog dana. Pa evo krenimo polako, evo vidjet ćemo što nam zapravo ovaj tjedan donose kozmičke energije, kakva je prognoza, kakvo je korištenje evo biljaka najbolje za nas evo prema tim lunarnim energetskim tokovima.
jer djelujemo, evo, zapravo priroda djeluje na nas male ljude. U ovim elementima zapravo imamo presadnju i imamo vrijeme zapravo cvijeta još od nedjelje od 20 sati do 19 sati. Znači tu su svjetlost i naravno bit će elementi vode, ali tek od srijede, odnosno od danas od 20 sati, sutra do 18 sati. Evo to je razdoblje kada ćemo raditi sa biljkama lista, evo posebno plod, trigon u plodu imamo u četvrtak, tada ćemo evo se posvetiti najviše biljkama ploda od onih bobičastih i tako dalje. Nepovoljno ćemo imati ovaj tjedan razdoblje od 8 sati do 15 sati u petak, znači to će biti petkovo vrijeme kada bi malo evo potrebno bilo i malo opreza više i tako u svemu pošto je vikend. Plod od 16 sati petak do nedjelje do 2 sata imat ćemo ponovno evo energiju, odnosno elemente topline, a korijen od 3 sata od nedjelje do srijede evo bit će idući tjedan u presadni sa puno biljaka koje su korijenastog i tako dalje, moći ćemo evo tu odraditi jer ta će energije biti niže prema tlu, davat će energije više korijenastom dijelu, znači da se korijen može asimilirati, odnosno može se kvalitetnije prionuti uz samu svoju, rekli bismo, tu nositeljicu, odnosno majčicu zemlju. Evo, dragi moje gledateljice i gledatelji, evo ovaj tjedan ćemo imati dosta ovako jaču energiju, s obzirom da smo rekli da nam je vrući Merkur još uvijek nekako tu prisutan. Naravno, ta toplina je izuzetno jaka i naravno vidjet ćemo što nam donosi idući tjedan. Tek negdje iza Uskrsa ćemo imati malo elemenata vode. A evo krenut ćemo naravno vidjeti što zapravo možemo u ovom tjednu još napraviti kad nam je mjesec još uvijek u vodenom znaku raka, odnosno zvijezdu raka u zodijaku. Razdoblje presadnje nam počinje, evo sad već u ponedjeljak smo rekli, imat će dosta jake elemente svjetla za berbu cvjetova maslačka. Evo vi sigurno se radujete tom prekrasnom lijepom maslačku i njega koristimo da evo jako različitim oblicama, ali i korisne životinje imamo tu koje moramo njegovati u dane cvijeta. Evo u dane lista sijećemo matavilac, blitvu, špinat, kasni kupus, salate, poriluk, peršin, vlasac, bosiljak i druge korisne biljke, ljekovite, začinske i aromatične. U dane ploda, to jest od 6. do 8. četvrtog, to jest ovaj dana, vrijeme je za sijanje još jari žita ako niste uspjeli njega sjemenskih biljaka za pridobivanje evo vlastitog sjemena. Sadimo grančice plodonosnih biljaka, presađujemo bobičasto voće. Evo, čuvajte se i dalje raznih smetnji i potaknite izlučivanje negativnih kristala u našem tijelu iz organizma uz evo kombinaciju masaža, kupki, lagane šetnje, bez puno soli. Eto, to nam je jako važno ovih dana, pa ja se nadam da ćemo imati priliku sve to lijepo posložiti. Pred nama je evo prekrasan tjedan, pun obaveza, naravno i radosti u našoj prirodi koja je pokazala svu svoju raskoš u samo evo proljeće sa puno lijepih prekrasnih cvjetova. No, rekli smo, danas ćemo emisiju više posvetiti našem uzoru i to koji je rođen u našem kraju, u Donjem Kraljevcu. Jedan je od najvećih vizionara, rekli bismo, 20. stoljeća, kao što njemu pišu oni koji se diče u Austriji, u Njemačkoj, zato što su dobili evo prekrasnu i tu pedagogiju koja nam jako puno može pomoći uvijek u svakom segmentu. I zapravo to 20. stoljeće i naravno 3. tisućljeće jako je važno za evo taj duhovni svijet koji zapravo nije samo ono materijalno, čemu nekako ljudi danas prema tome se okreću, sve nekako žele suma sumarum zbrajati, dijeliti na neki način već koji je kompliciraniji, a nije onako jednostavan kao što priroda zapravo nam govori. Ona se ponovno svake godine budi i daje nam te energije života. Evo tu bismo tu radost trebali prenijeti, pa evo mi ćemo prenijeti u našoj današnjoj emisiji koja nam je 499. po redu, posvećena je Rudolfu Steineru. Evo malo smo njemu danas dali mjesta zapravo iz duhovnog svijeta, on to sve vidi i čuje.
Evo tako da Rudolf Steiner je umro 30. ožujka, zapravo evo to su dani kada mi evo želimo obilježiti dane odlaska njegovog i učenje o djetetu njegovo i odgoju danas se primjenjuje od više od 800 Waldorfskih škola širom svijeta. U mnoštvu vrtića ima sve više sljedbenika, pogotovo evo u Dornbachu u Švicarskoj. U spomen na jednog od uzora naše udruge, evo naravno imamo ih više i puno više ih evo ćemo imati u našem memorijalnom vrtu, ali evo neka vam bude i vama nekako više približen današnjom emisijom, dajemo svijetu najbolje, a evo to sve se okrećemo prema budućnosti koja je pred nama i to nam je velika dužnost, obaveza, jer nam je evo zadaća da ne zakopamo svoj talenat nego ga dalje dajemo, jer nikad ne znamo ko će trebati, da li će to biti nečije, evo danas roditelji, majke gledaju sigurno i njihova djeca i unuci, evo danas sutra svi će biti im zahvalni ako budu evo posvetili se toj pažnji i toj ljubavi koja je evo neizmjerna. Pa evo Rudolf Steiner, kao što znate, 27. veljača je rođen u Donjem Kraljevcu, tako da realnu gimnaziju je završio u Bečkom Novom Mjestu, a studij prirodnih znanosti u Beču, utemeljitelj je Goethevog instituta, osnivač antropozofije, znači nauka o ljudskoj mudrosti, filozof i književnik, radio je evo puno se trudio tražeći izlaz iz zabluda modernog čovjeka. Evo, doktor Steiner nas upućuje na radikalno mijenjanje svog odnosa prema prirodi i prema sebi samome. Zapravo, evo, tu je možda najteže napraviti te korake, evo, kako promijeniti sebe, kako biti bolji u svakom trenutku. Evo, to je danas teško objasniti mnogim, evo, akademskim obrazovanima, ali eto, zato instinkt možda malih ljudi na selu ima puno više razumijevanja i puno više, evo, tih energija ljubavi prema toj majčici zemlji. Evo, zato kao što znate, uvijek kad govorimo o tome da ćemo se evo zalagati svi članovi i prijatelji naše udruge i naravno svima vama diljem svijeta se zahvaljujemo što ste evo 10 godina našeg rada prepoznali, što nas evo posjećujete i svakim danom sve više evo ćemo biti u mogućnosti da budemo još bolji i bolji, kvalitetniji zapravo tu, da pokažemo tu radost i raskoš našeg života zapravo u toj ljubavi. Evo, neka nam bude svima više vezana za to, evo i čujemo zapravo to što je i Steiner želio nam uvijek reći, da je osnovna postavka, znači, nebeskih sila i zemlje po Steineru, znači zemlja je okružena nebeskim prostorom, mjesecom, planetama našeg planetarnog sistema i zapravo sve ono što se na zemlji događa, znači sve ono što je na zemlji je odraz onoga što se događa u svemiru. Evo tako možemo malo karikirati, ali zapravo sve je ono i to što se događa na zemlji nekako povezano i nemamo kuda drugdje nego evo voljeti i živjeti u skladu sa tim prirodnim energijama. Evo samo neki puta želimo vam malo kroz našu emisiju prezentirati i da evo imate svoje razmišljanje zapravo da mijenjate taj svoj stav koji možda vidite da neki puta nije toliko evo baš da vas ne raduje, da biste mogli potražiti malo evo u prirodi malo smirenijeg evo života i naravno biljke su tu, životinje dobre koje nam evo čine isto tako naše okruženje ljepšim, bogatijim zapravo u tom smislu i želili bismo zaista da krenemo tim putevima pa da vidimo evo što možemo naći u toj prirodi, kako nam je to evo naš doktor Steiner želio prezentirati i zapravo da gledamo na našu zemlju, majčicu zemlju, na tlo koje je živi organ zemlje i danas nam više nego ikad trebaju te duhovne snage koje djeluju preko biljaka. Evo, preko biljaka na ispravan način, jer jedino tako čovjeku je potrebna energija, znači opstanak i napredak. Evo, svih tome težimo, a zapravo nekako izbjegavamo te puteve da bude protkan životnim snagama. Danas kada vladaju fizički zakoni iza ovog vidljivog i materijalnog svijeta, postoji još evo nedosjetilni svijet i djeluje na sva živa bića. Znači ono nadosjetilno, zapravo što neki puta ne možemo baš onako iz prve ruke shvatiti, ali evo kad se posvetimo tome, kad pogledamo u nebo, kad pogledamo zvijezde, planete i sve ostalo, kako je to evo posloženo i zapravo da sve ima svoj tijek
i naravno pravovremeno nas upozoravaju te energije prirode da smo negdje pogriješili. A jesmo li svjesni toga? Mnogi evo na kraju evo teško priznaju kad nešto pogriješe, ali eto mi se trudimo i želimo biti uvijek tu da evo uz jednu dobru energiju, da nikoga ne omalovažavamo, nego svakome dajemo priliku da bude i član i prijatelj i naravno oni koji možda neki put nemaju za koricu kruha, uvijek ih pozivamo dođite. Ono što imamo podijelit ćemo s vama, dat ćemo vam koliko evo imamo i sami. Nikad nećete biti evo izostavljeni, zanemareni. Pa evo, biodinamiku ćemo evo njegovati posebno za naše biljke u udruzi Zraka Sunca. Inovativnost će nam biti isto tako u toj sprezi, jer evo udruga Zraka Sunca Donja Voća predstavlja biljnu proizvodnju i koristeći ljekovite biljke za liječenje biljaka u programu biodinamičke proizvodnje biljaka i korisnih plodova za očuvanje fizičke kondicije tijela. I kako pobijediti evo sa ljubavlju, evo biti zapravo prema majčici zemlji, jedino evo tradicijom ljubavi. Evo ta ljubav koju smo dobili, naslijedili, dobili smo je, samo ju trebamo njegovati. Tako evo svaka majka svoje dijete njeguje, pa evo i ove godine zapravo smo posvetili puno toga i danu, evo u naravno u petom mjesecu kada smo spremni se i družiti i na prvi tjedan i drugi tjedan u tom našem prekrasnom svibnju bismo rekli, zapravo prema tome težimo da to na vrijeme se sve evo posloži s puno brige i obaveza, ali sa velikom radošću. Pa evo, radimo kroz cijeli period, evo već nekoliko godina, želimo kroz našu udrugu i mjesečev sjetveni kalendar. Zapravo kalendar u jednoj kalendarskoj godini. Neki kažu da je to rad uz pomoć mjeseca i planeta, ali evo možemo se nekako poslužiti tim lijepim riječima magična moć mjeseca i ostalih nebeskih tijela i njihov utjecaj na život svega na zemlji. Bila je poznata od davnina, to jest i prije pisane povijesti. Pa što onda drugo reći? Evo, nekada su instinkti i iskustva ljudi na selu bili u osnovici svega. Što je čovjek trebao raditi na zemlji prije nego što je u tu oblast došla nauka. Evo rekao nam je Steiner, zapravo instinkt koji smo izgubili. Pa evo imam jednu uspomenu od jednog profesora na Agronomskom fakultetu koji je rekao da smo ljudi ti koji smo izgubili instinkt. Evo moramo se ponovno vratiti prirodi. Evo još je onda usporedbu radio sa životinjama pa mi je evo ostao kao jedna životinja koja je svima poznata, to je konj, koliko evo zapravo mi njega smatramo da nema toliko instinkta, ali zapravo ima kao i pas i mačka. Evo svi bi trebali se više brinuti za te životinje i njegovati ih i naravno da ne bi bila ta negativna energija opet patnja budućim generacijama. Jer evo što ćemo posijati, to ćemo i žeti. Evo to je stara izreka, tako da mi težimo toj mudrosti naših predaka. Tako da danas naša nastojana ne traže isključivi povratak na poljodjelstvo naših predaka, zapravo kada se nije koristio nekakvo oruđe današnje modernije, ali nego se ta preporuka sastoji u tome da se iskoristi mudrost njihovih iskustava i dalje razvije svjesnost o međudjelovanju svemira i zemlje. Naravno, sve u optimalnom obliku, što manje evo nekakvih loših kemikalija koja onda tako poremećuju i genetiku naših biljaka i tako. Jednostavno ne znamo za 10 godina kakve će bolesti doći, gdje će se naći zapravo pomoć i tako dalje. Mjesečev kalendar se naravno mijenja za one koji prate i nije svake godine isti, uvijek je dobro pratiti nove priručnike. Vremenske se prilike kroz godine razlikuju unutar tih doba. Evo, podliježu oscilacijama, znači što se opet uvjetuje ritmovima planeta i njihovim međusobnim položajima. Ti se međusobni odnosi stalno mijenjaju, pa tako ni njihovo djelovanje na Zemlju nije uvijek isto. Evo, to vi vidite svaki puta u našoj emisiji kada radimo, da želimo vam naglasiti da će ovaj tjedan imati ovakve predispozicije, da će biti povoljnije za neke biljke. Naravno, čovjek je uvijek nekako u žurbi, želi da to sve brzo izraste, da se to sve koristi, nema strpljenja. Nažalost, evo to je ono o čemu je Steiner govorio, da moramo sebe promijeniti i tako evo koristeći te pojmove iz kalendara, pa evo zodijak, koristi se evo nazivi konjukcija, opozicija, evo dolazi iz grčke riječi životinski pojas. Evo 12 zvijezda ispred
koji se sa svojim putanjama kreću Mjesec, Sunce i svi ostali planeti. Evo, konjukcija je trenutak kada se planeti u istom pravcu, znači sa Zemljom i Suncem. Znači to su pravci na kojima se nalazimo, znači sa planetom Zemljom i tako dalje, a opozicija kada dvije planete stoje jedna nasuprot drugoj i tako evo, a Zemlja između njih. Evo, to je opozicija i to imamo i sada evo isto tako prisutno, a povoljno djelovanje na biljke i ljude je zapravo onda kada mi to imamo posloženo, a ne kada je negativno, i to onda u kalendaru vidite te negativne sa onako iscrtkano ili crno, ili ja najčešće napišem nepovoljno, da biste evo shvatili da su to ti trenuci nepovoljnog djelovanja. Pa evo i sami pojmovi iz tog kalendara znamo da imamo one kružiće, jedan ili dva crna kad je potpuna pomrčina ili djelomična pomrčina, kad jedno nebesko tijelo zasjeni drugo, treba izbjegavati evo sjetvu i berbu. Evo, to je zapravo taj kod koji biljke zapišu, koje u svojem sjemenu kad ga razmnožavamo, rekli smo ovaj tjedan ćemo imati priliku se tome posvetiti. A evo čvorovi, to je presjecanje putanje jednog planeta drugome planetu prilikom crtanja svoje putanje ispred pojasa zvijezda, evo zodijaka. U vrijeme čvorova treba izbjegavati rad sa biljkama i pčelama i mnoge druge radnje, finalizacije hrane, pogotovo čuvanje namirnica. Evo, pazite na te čvorove kada su prisutni, pa onda imamo znači tu energiju. Sad ovaj tjedan posebno je uzlazni, isto tako čvor punije energije, znači diže energije, topline, ali zato evo imamo tu podjelu. Put mjeseca se nekako, evo gledate mjesec na 27 dana i 7 sati, pa evo imamo punjenje mjeseca, imamo mladi mjesec, mlađak i uštap. Evo, tako da u tom periodu mjesec na svoju površinu prima sunčeve zrake, prosljeđuje ih na našu majčicu Zemlju. Zemlja hvata te mjesečeve zrake koje su odraz sunčevih zraka, ali evo poznatih snagama mjeseca, evo sa mjesečevim zrakama na Zemlju dolazi i odraz cijelog kozmosa, tako da se i cijelo zvjezdano nebo odražava od mjeseca na Zemlju, a biljci daje snagu rasta i razmnožavanja. Evo, tu smo sad kod onoga što uvijek govorimo da biste malo razumjeli. Evo, kad govorimo biljke vlastitog sjemena, da pripremamo i sadimo i sijemo, onda je jako bitno da to pratite, jer evo tako ćete sačuvati tu unutarnju njezinu energiju biljke. Mjesec u perigeju i apogeju, evo to su dvije isto tako funkcije, odnosno nisu funkcije nego su položaji, tako da mjesec približava se i udaljava od Zemlje. Evo, kada imamo, pa tako njegove energije različito djeluju na Zemlju, ljude, biljke i životinje. U perigeju mjesec, znači kratko pišemo PG ili AG, a najbliže na Zemlji to je vrijeme, znači nepovoljno, kad je najbliže Zemlji, to evo za sjetvu i rad sa biljkama, označen je evo uvijek u kalendaru. U apogeju mjesec je najudaljeniji od Zemlje, znači to su povoljni ritmovi za biljke i za ljude. Evo, povoljni ritmovi vidite u kalendaru, vidjet ćete zapravo kada su oni prisutni, to ćemo imati evo 15. Evo, nakon, evo to je praktički rekli bismo Velika subota, Veliki petak, i tako imamo taj uskrsni dio, ali evo tu je dosta evo isto tako nepovoljno zbog pomrčine, pa evo to će biti idući tjedan, ćemo o tome govoriti. Uzlazni mjesec koji biljkama pojačava kolanje sokova, evo rezidba, plemki, cijepljenje, berba voća u dane ploda, rekli smo da oko 25% više ima onih supstanci koje nam trebaju nego ako beremo bilo koji drugi dan. Berba cvijeća za pripravke u dane cvijeta u biodinamici, a isto tako i sječu iglicastog drveća. Dobro je isto tako pratiti u zimi, pogotovo znamo reći za Božić kad ćemo odrezati drvče, ako ga već moramo rezati, i da ga evo unesemo u kuću, kako će se duže zadržati onaj miris, kvaliteta samog tog gornjeg dijela našeg drvceta. Silazni mjesec, evo u njemu imamo isto tako vrijeme koje je smanjeno kolanje sokova. Evo to će
u gornjem dijelu biljke, pa se preporuča evo presađivanje biljaka, znači sve su energije dolje, dobro ukorenjivanje će biti, rezidba drveća i živica, sječa drva za ogrjev, evo tu je važno isto tako kad je ta energija pri tlu, kad su godovi zbijeni, gnojiva travnjaka, livada, voćnjaka, berba, evo korijenastih plodova, sokovi i snage pri silaznom mjesecu su dolje. Evo to je jako zgodno. Evo tu nam je sve dr. Rudolf Steiner dao evo mogućnost naputke i tako evo danas ih koristimo i želimo svakodnevno zapravo da nekako to uspijete posložiti, da se družite s nama. Evo i Steiner nam je još rekao da živu zemlju ne treba prožimati ničim neživim. Evo tako da još evo godinu dana prije nego je otišao u duhovni svijet, evo još je dao jednu izreku za ovu naše vrijeme jer je vjerojatno već imao i onda viziju, kao što smo i rekli, bio je vizionar 20. stoljeća i naravno ovog 3. tisućljeća. Zašto je to govorio? Rekao je da zapravo sastav tla ovisi u postocima, recimo tu je nekakav izračun da bi malo se mogli lakše orijentirati. Evo mineralnih tvari u tlu, u zdravome tlu možemo reći, evo isto tako je 45%, zraka 25%, vode 23% i organskih tvari, znači to su žive tvari 7%. Znači to su oni mali i veliki mikroorganizmi koji pomažu u razgradnji evo tih komponenti. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, nekako evo kroz taj ritam i znači spoznaju zapravo što nam naše tlo donosi, kako bismo željeli evo sve to posložiti, taj organski dio tla koji je jako važan, evo danas se o njemu puno priča, nekad zapravo je isto tako bio prisutan, malo zdraviji i čistiji, evo nije se toliko evo zagađivalo kao što se danas i zrak i voda i sve. Zato organski dio tla čini ono stvarno živo u njemu, znači čine ga organizmi tla, odnosno njihovi neživi ostaci, te je organska tvar smjesa manjih i većih životinjica koje žive u tlu, podzemni dijelovi živih biljaka, znači njihovog korijenastog sustava, biljnih i životinskih ostataka, živih i uginulih mikroorganizama koji se mogu evo vrlo lako razgraditi zato što su bili živi, znači živjeli su, nisu bili ničim, evo kao što danas možemo reći, evo jer naravno određene kiseline jake koje razaraju ta živa bića. Isto tako možemo hraniti biljku i obogatiti tlo, pa evo tu se nekako danas svi vežemo za gnojidbu, pa onda ne idemo na gnojenje za nekakvih godina, period razgradnje ne pratimo, pa evo doista je umjetnost znati dobro pognojiti tlo i plodoret, isto tako izmjene raditi biljaka na istoj površini, evo iz različitih porodica, pa evo vidite od lista, ako gledamo jednu godinu kupus i zelje, onda izmijenite svake dvije godine korijenaste biljke kao što je mrkva, treću godinu grašak, četvrta godina krumpir i peta godina jagode. Evo, mijenjajte tako i vidjet ćete da će biti vaše tlo puno izdašnije, puno kvalitetnije, samo će se evo izmijeniti, odnosno ona organska i znači minerale, vitamine, odnosno sve ono što treba našoj biljci. A biodinamički pripravci su vezani napravo uz ritmove. Evo tako poznajemo 9 biodinamičkih preparata izrađenih od prirodnih evo materijala uz transformaciju nekoliko evo mjeseci je potrebno. Prirodni procesi potaknuti su djelovanjem energija, prirode i kozmosa. Evo, rad u skladu sa ritmovima, ritam dana i noći. Evo, tu je isto jako važno, pogotovo danas, evo, kad je dosta vruće, nemojte po danu rahljati zemlju, nego ju na večer, da bi što veći površinu imali apsorpcije vode, vlage iz zraka. Te mjesečeve mjene su isto tako važne, podudarnost između kozmičkih ritmova, znači i ritmova u prirodi, tako dalje. Evo, sve to možete lijepo pratiti, ali uvijek imajte taj instinkt zapravo i dajte biljkama da one žive svoj život, da one zapravo kroz svoj korijenov sustav donesu kao mali rudari nama evo na život sve ono što je potrebno. 9 pripravaka evo poznajemo u biodinamici od ljekovitih biljaka koje evo isto tako su važne i za čovjeka, biljke i životinje. 6 pripravaka namijenjeno je izradi komposta, odnosno gnojiva.
A evo biodinamički pripravak stolisnika ili hajdučka srava ili rman ili evo šaf garbe. Kamilica, evo nju svi poznajete, koprivu, isto tako ovu prekrasnu proljetnu, rastova kora, maslačak kojem smo rekli da se radujemo cvatu ovo vrijeme i oduljen, evo koji je polako već počeo isto tako listati, valerijana, oduljen ili evo arcnaj baldrijan. Zapravo tu sve imamo posloženo i drago nam je da možemo evo sve te biljke koristiti svakodnevno, ali evo neke biljke možemo koristiti kao rasprskavajuće preparate. Evo tri pripravka koje su namijenjene prskanju tla, odnosno biljaka, to je gnoj iz roga, evo isto tako kremen iz roga i preparat izrađen iz poljske preslice, evo isto tako preslica Aquisetum ervense ili cinkraut njemački, protiv biljnih bolesti, gljivica, evo danas pogotovo u vrijeme puno antibiotika, gljivice eskaliraju i to je jako važno znati. Evo meni je drago što sam imao priliku isto tako sudjelovati na jednom predavanju gdje nam je zapravo jedan magister koji je magistrirao ekološku poljoprivredu u Austriji puno toga evo rekao zapravo u tome kako danas evo postupati. Evo zapravo citat od Rudolfa Steinera na kraju današnje naše prvog dijela emisije bio je jednostavno ispred svog vremena i tomu danas posebice evo u Austriji i Njemačkoj priznaju i diče se njima. Evo isto tako se mi dičimo našoj udruzi Zraka Sunca jer evo bista je postavljena u znak i nalazi se u ekoetno memorialnom vrtu povijesnih uzora, zapravo izrađena je i postavljena s ljubav čeka na vas, isto tako, dragi moje gledateljice i gledatelji, u našoj živopisnoj voči, na 16. meridijanu Svetog Mihovila Arkanđela, o kojem je zapravo Steiner govorio o tom 16. meridijanu. Evo, to je cijela, rekli bismo, znanost novog doba u toj komplementarnoj svezi i primjeni koju moramo njegovati. Imamo toliko toga lijepoga, a evo, mi se radujemo svakom novom danu i druženju sa vama. Pa isto tako danas se radujemo da vidimo ako vam možemo nešto malo pomoći, kako s vama evo doći do što bolje, evo rekli bismo, energije, zajedništva, sloge, prijateljstva. Pa evo ako budete imali priliku, dođite i danas k nama u našu emisiju. Evo u drugom našem dijelu je posvećeno zapravo vama da vidimo kako ćete i danas evo nekako uz naše prirodne resurse poboljšati možda situaciju evo svoju onako na jednostavan prirodni način bez puno evo nekakvih filozofiranja, tako da će naš brojček telefona uskoro biti otvoreni, moći ćete nam se javiti, doći k nama i naravno radujemo se ovom tjednu, ovom dijelu evo periodu koji je pred nama. Znači vrijeme smo rekli da nam je to vrijeme Uskrsa, pa evo sve neka bude u tom okruženju i odnosno u tom lijepom uspomeni na evo našeg spasitelja. Imamo nekoga na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Lijep pozdrav i vama, Marija iz Đelekovca. Lijepi pozdrav, Marija, i svima u Đelekovac. Recite što možemo za vas učiniti. Ja bi ovako jednu terapijicu, ako može, za pluća. Može. Može, evo, to bi bilo sve onda za vas kompletno. To bi bilo za brata, a ja bi ako može, ako imate nešto za hemoroide. Evo može, budemo vam dali isto terapijicu, tako da ćete dobiti, evo naš kolega fitoterapeut se uvijek raduje kad mu donesem popis svega što zapravo želimo da vam prenesemo, da vam podijelimo, poklonimo s ljubavlju. Recite, vi biste onda da vam kompletno složimo ili samo dio? Može, terapiju, može. Kompletno, znači terapiju. Može. Evo, ja sam zapisao pa ćemo vam složiti i poslati. Vi nam samo ostavite podatke u režiji i to će biti dovoljno. Hvala vam lijepa i sretan vam Uskrs. Hvala lijepa, evo još ćemo se jedan put pred Uskrs družiti, ali ako ne, evo hvala vam naravno, vi ste i na to računali ako slučajno ne bi nas dobili. Pa ne, budemo evo baš svaki tjedan zvali. Evo, drago mi je da ste bili danas s nama, evo lijepi vam pozdrav Marija i svima u Đelekovac, evo bit će mi drago evo da vam pomognemo u našoj moći. Hvala još jedan put. Lijepi pozdrav i vama tako, želim isto sretan Uskrs i ove naravno lijepe dane proljeća prema našem Uskrsu. Evo, imamo nekog novog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama?
Veronika. Veronika. Evo, ja vas malo češće zovem. Da, drago mi je, sad ste s nama. Recite, Veronika, vi ste iz... Ja sam tu iz Remetinca. Mm-hmm. Može, ja, recite što... Ja bih sa svojom kćer trebala, ona vas nema prilike zvati. Mm-hmm. Ona troši vašu za masažu vratne kralježnice, mm-hmm, gospinu travu mint. Mm-hmm. Može. Može. Samo toliko, sam bi toliko trebala. Evo, drago mi je da ste zadovoljni, mi ćemo vam poklon poslati. Ja sam nam... zadovoljni, pomaže to, pa sad se super potrošilo, pa onda... Super, evo, ako bude dobiti nešto trebala, nek dođe, ako bude imala priliku i u Varaždin, kolega fitoterapeut će ju rado saslušati, a onda ćemo svi zajedno kao tim vidjeti što još možemo, evo, svakome od naših dragih prijatelja, članova i evo pomoći, pa evo tako isto vama pomažemo. Dobro. Evo, hvala, Veronika, vam hvala vam lijepa na hvala pozivu vama i ugodan ostatak dana vam želim. Hvala i vama također. Hvala lijepa. Doviđenja. Doviđenja. Evo samo Veronika neko stavi podatke u režiji. Imamo nekog novog na telefonu. Halo. Dobar dan. Dobar dan, lijepi pozdrav, ko je s nama? Pozdrav vama, moje ime je Dragica, mm-hmm, zovem iz Međimurja. Dragice, lijepi pozdrav iz Međimurja, odnosno u Međimurje, a mi nas zovete iz Međimurja. Veliko je Međimurje zapravo, ako gledamo ovako, dobro, nećemo vas u detalje. Recite što možemo za vas učiniti. Pa ja koristim dosta vaše proizvode, pa bi vas molila ako mi možete pokloniti onaj protuupalni sprej, mm-hmm, i kremicu Neven Mint. Mm-hmm, draka sunca, znači to sve. Da. Znači i... crveni ili zeleni koji hoćete? Zeleni. Mm-hmm, može. Evo, pišemo. Evo, dobit ćete. Na poklon, recite kako ćete vi to od poštu? Možete mi poštu, mm-hmm, poslati. Može. Evo, stavite nam u režiji podatke. Evo, stiže na vašu kućnu hvala adresu. Lijepa. Hvala i vama lijepa. Lijep, evo, također lijepi ostatak dana, dragici našoj iz Međimurja. Eto tako, primamo pozive, svi ste brzo na redu, imamo nekog na liniji, halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Jagica Filipčić iz Škrinjara kod Svetog Ivana Žabno. Mhm, Sveti Ivan Žabno. Recite, nisam čuo vaše ime cijenjeno. Jagica. Janica. Jagica. A, Jagica, oprostite, Jagice. Da, Agata. Agata, da. Evo, zapisano, recite što možemo za vas učiniti danas. Ja vas lijepo pozdravljam. Hvala sve lijepa. Najbolje. I mi vas, i sve evo, pozdravljam. Najbolje. Stvarno, to mi je melem za dušu, eto, vaša emisija. Evo, drago mi je da ste s nama. Evo, ja. bit ćete i, valjda, evo, idući utorak kad nam je 500-ta po redu. Oću, da. Ovoga, ja bi vas molila ako bi ja mogla dobiti taj kalendar vaš. Ja, mm-hmm, ja ću ga platiti koliko treba. Pa nije stvarno problem. Evo, poslat ćemo ga vama u paketu. Naravno sa nešto, ako želite, od naših prirodnih pripravaka koje radimo u udruzi. Ako ste nešto već primijetili da vam od naših pripravaka pomaže, odnosno da biste htjeli nešto imati od nas. Evo. Pa znate šta, nisam još u kontakt stupila sa vama, nisam mogla vas dobiti. Mm-hmm. A ovaj, jedino mene visoki tlak muči i to, mm-hmm, ali ja to nekako rješavam. Da. Pa jedino mi je želja dobiti taj kalendar. Može, evo, ja ću vam ga od srca pokloniti, svoj primjerak kojega imam, evo, tako da dobite, da imate. Evo, samo nam ostavite podatke u režiji i bit će dovoljno, stiže na vašu kućnu adresu. E, hvala lijepo. Evo, hvala vam, Ljagice, evo, što ste s nama bili i svima lijepi pozdrav u Žabno. Evo, naravno, taj naš model kako vam možemo pomoći, jedino je da vam pošaljemo sad poštom, pošto ste daleko, ali eto, da, bit će prilike, doći ćete vi nama u Donju Voću, u našu udrugu i evo, veselimo se svakom novom našem prijatelju, članu i evo, svima ljudima dobre volje. Da, hvala lijepo, da, i ja vama se veselim i radujem. Da, evo, hvala vam puno još jedan put i budite nam zdravi i veseli do sljedećeg druženja. Hvala. Evo, lijepi pozdrav. Eto, naša draga gledateljica iz Žabna. Evo, imamo nekog novog na liniji. Halo, dobar dan. Halo, čujemo se. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Barbara Leljak. Barbara, evo, gospođo Barbara, odakle nas vi zovete? Iz Đurmanca. Iz Đurmanca. Evo, recite što možemo za vas učiniti u našem krapinskom kraju.
Pa, Agorijom. U uši imamo stalno šum unutra. Kome, recite? Zvoni kao kafljek. Vašem suprugu ili vama? Suprugu. Supruga, za supruga zovete. Da, i može se od mene za hormoida, ako imate šta. Može, evo i za vas ćemo dati terapijicu koja će vam pomoći za probleme, evo, upravo vaših tegoba sluznice, znači svrbeš, iritacije i krvarenja se događaju. Pa nekad malo je da. Evo, dobit ćete znači tu kombinaciju, evo, to ćemo vam poštom poslati. A recite, kako vam inače probava? Pa proba da je dosta tak dobra. Dosta dobra, nije tvrda. Nije. Pa nekad ja malo, ali je dosta. Evo, onda ćemo vam znači u tu terapijicu kompletno složiti, znači sve što vam ide, pa ćemo vam evo poslati na vašu kućnu adresu. Ljeljak Barbara. Evo, ne trebate dati direktno sada, nego ćete kolege u režiji zapisati vaše podatke, tako da vam možemo poslati poštom. Dobro, sad bi malo pričekao. Evo, malo pričekajte, kolega će preuzeti. Evo, ja vas lijepo pozdravljam. Imamo nekog novog na liniji. Halo, neko nam tipka, neko je nestrpljiv bio. Halo, tu ste, ne morate tipkati više. A, dobro. Dobar, dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Mira iz Križevaca. Gospođo Mira, lijepi vam pozdrav vama i svima u Križevce. Recite i vama što... pozdrav, nisam još bila na liniji s vama. Evo, nikad drago... vas ne mogu dobiti, sad sam uspjela. Evo, dobiti. Drago mi je da ste uspjeli. Vidim da ste bili jako uporni. Evo, nagradit ćemo vas zbog toga. Evo, drago mi je da ste s nama. Recite što možemo danas za vas učiniti. Pa ja imam nekakve probleme. Jako dugo kašljam. Bila sam na snimanju, pluća su u redu. Nema ništa na plućima, ali meni se čini, ja ne kašljam po danu, nego na večer kad legnem. Da li si je to bronhi, moj tata ima bronhiti. To su bronhi, da. Ja mislim da je to, jer kroz dan ne kašljam, nego u noći, vjerojatno se to bronhi, da, oni se stišću se, znači i kad si legnete, onda se poklope, a kad se dižete da. Jutro isto neki put zna biti malo osjećaj pokašljavanja jutarnje. Da, ali da. Ne jako, nego to kroz noć me jako muči. I ona kao da čujem kao da piska. Tako je tata moj pokojni ima probleme. Da. Pijete lijekove za tlak? Pijem. Dobro mi je znati. Evo, zato ćemo vam složiti terapijicu, prilagoditi tome. Znači, tlakaš ste, evo, pa ćemo vam to evo, uzeti u obzir. Pripremit ćemo vam kompletno, znači, terapijicu i daćemo vam ništa hladno. Ne smijete piti, to znate, iz hladnjaka. Znam, ja si uvijek grijem, čaj, kuham i noge morate barem 2-3 puta dnevno, pa barem 3 dana uzastopno, nemojte zaboraviti kupati u toploj vodi i koristite papuče koje su vam zatvorene za noge. Nemojte nikakvu plastiku, gumu, kožu. A, nemam plastiku, ali imam natikače. Nemojte natikače. Kupite si one obične starinske, kak su naše bake nosile, one crne papuče, odnosno neki drugi boja koje čak imaju one rajsvršlus, kak mi to zovemo po domaće. Da. Takve počnite nositi, preporodili se budete, vjerujte mi. Evo. Da, kupite si ih, nisu preskupe, ali velim, uz ovu terapiju one će vam biti velika pomoć, evo da to bronhima pomognete. Evo, zato jer su stopala jako važna, masirat ćete se i stopala, dobit ćete naputak kako to lijepo napraviti svaku večer, ukupati u toploj vodi i prsa i leđa, evo, bit ćete ponovno ko novi. Evo, Mira, dostavite nam lijepo svoje podatke u režiji, poklon stiže na vašu kućnu adresu. Dobro, evo, hvala vam lijepo. Lijepi vam pozdrav i ugodan ostatak dana i vam želimo. Vama isto. Hvala lijepa. Evo, još ćemo primiti možda jedan poziv ako je neko s nama. Halo, dobar dan. Dobar dan, Josip iz Zagreba, lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav Josipe i vama i svima u Zagreb. Recite što možemo za vas danas učiniti. Recite, ja bi molio kapi Vrbovice, primorskog vriješak i čaj prostatin, ono 1018 prostatin. Eto, vi već znate što mi vama poklonimo od srca. A recite, može jedno pitanje. Izvolite. Te dvoje kapi, ovaj prostatin, ne ovaj kapi Vrbovice, primorskog vrijeska i čaj prostatin, da li to koristi i za inkontinenciju i za bakterije mokraće? A to sad u toj kombinaciji ne,
nego ćete, velim, to bi trebalo vidjeti nalaze, imate, napravili ste na bakteriju? Enterokok. Enterokok je u pitanju. Da, tu morate malo isto tako paziti na noge, hladnoću, ako imate problema sa cirkulacijom, isto trebalo bi utopljavati malo više da bi ta inkontinencija, a ako pijete možda lijekove, diuretike neke, sad ja ne znam što bi pijete, to bi onda morali prilagoditi toj terapiji. Znate, pijete možda nešto za srce, za vodu. Pijem Concor od 5 mg. Mm-hmm, da, pijete te lijekove, zato velim u njima vam ima određenih... I pijem Iruzid za tlak. Eto, vidite, zato to morate vidjeti za tu inkontinenciju, isto se posavjetovati, vidjeti sa liječnikom da li vam može nešto drugo dati da vam ne bude, znači, taj problem sa mjehurom i tako dalje, pa se, evo, utopljavajte i budete puno bolje, kao što smo i gospođi rekli, sa papučama koje su tople, noge su jako važne za cirkulaciju, ja kao maser, evo, uvijek volim ljudima reći, čujete te nogice, kao što su naši nekad rekli, noge su te koje nas nose. Evo, nemamo više vremena, dragi gospodine, ostavite podatke u režiji, ja vas srdečno pozdravljam kao i sve naše drage gledateljice i gledatelji. Budite nam zdravi i veseli, evo, u ime programske ekipe VTV televizije, lijepi pozdrav svima.